Dobar dan, ovo je prvi dnevnik federalne televizije, a ovo su vijesti dana. Ostaje li Abdullah Skaka u pritvoru ili će se braniti sa slobode? Odluka na Općinskom sudu u Sarajevu. Rudari rudnika mrkog uglja Zenica ni jutros nisu sišli u jame, traže zarađeno. Legendarni Ivica Osim dobija trg u Gracu. Ostaje li bivši gradonačelnik glavnog grada Bosne i Hercegovine Abdullah Skaka u pritvoru zbog sumnje da je počinio niz kaznenih djela ili će se braniti sa slobode uz određene mjere zabrane? Odluka je na Općinskom sudu u Sarajevu, a ispred suda je naša Emina Macić. Emina, je li sud donio odluku? Kristina, u ovom trenutku je upravo stigla odluka. Abdullah Skaka će odlazi u pritvor koji će provesti u kazneno-popravnom zavodu Zenica. Inače, pritvor mu je određen zbog opasnosti od bjekstva, zbog opasnosti da bi boravkom na slobodi mogao utjecati na svjedoke. Ja ću podsjetiti da ga tužilaštvo kantona Sarajevo tereti za nesavjestan rad u službi, zloupotrebu položaja, krivotvorenje službene isprave kao i davanje dara i drugih oblika koristi. Sve ove navode koje je iznijelo tužilaštvo, odnosno optužbe, odbrana osumnjičenog negirate, ističe da je Skaka za vrijeme svog gradonačelničkog mandata sve obavljao po zakonu. Kristina, ukoliko ti nemaš nekih dodatnih informacija, pitanja toliko za ovo javljanje. Emina, hvala ti. Ispred Općinskog suda u Sarajevu izvještavala naša Emina Macić. A Kemalu Čauševiću, bivšem direktoru uprave za neizravno oporezivanje Bosne i Hercegovine, optuženom za pranje novca, žalbeno vijeće suda Bosne i Hercegovine će danas izreći konačnu presudu. Suđenje Čauševiću počelo je u srpnju 2017. a prvostupanjsku presudu kojom je osuđen na 9 godina zatvora zbog primanja dara i drugih oblika koristi te pranje novca, sud je donio u svibnju 2021. godine. Žalbeno vijeće je u listopadu 2022. ukinulo dio presude kojim je bio proglašen krivim za pranje novca, smanjivši mu kaznu s 9 godina na 5,5 godina zatvora. Rudari iz Zeničkog rudnika, koji su jučer u drugoj smjeni odbili sići u jame, ni jutros nisu obnovili proizvodnju. Sindikat rudnika je jučer zbog nemogućnosti da ispuni zakonske obveze otkazao opći štrajk, no kako rudari nisu dobili zaostale plaće i naknade, odlučili su se na radnički neposluh. Ispred rudnika je i naša Berina Pašalić. Berina, što kažu rudari? Pa da, Kristina, evo, kao što se i vidi iza mojih leđa, radnički neposluh je trenutno u toku. Kao što se i sama kazala, rudari jutros također nisu sišli u jame, kao što to nisu učinili ni jučer u drugoj i trećoj smjeni. A oni kažu da će dakle tako ostati sve do ispunjenja njihovih zahtjeva, a koji su vezani za poštivanje kolektivnog ugovora, odnosno konkretno radi se o isplati, o njihovim zahtjevima, dakle za isplatu zaostalog dijela martovske plate, cijele aprilske, kao i isplatu toplog obroka. Podsjećamo dakle, račun rudnika ranije je blokiran zbog dugovanja koji ovaj put iznose nešto više od 4,5 miliona konvertibilnih maraka. Ovaj put dakle od strane dobavljača, odnosno duga prema dobavljačima, prema dakle duga za neuplaćene doprinose i parnične postupke. Jučer je dakle na preskonferenciji dakle direktor Zeničkog rudnika gospodin Mensur Hukić kazao da za isplatu trenutnih plata i doprinosa nedostaje još 1,5 miliona konvertibilnih maraka. Rudari su još jedan put pozvali i na njegovu ostavku. Evo izjava. Radnici su došli na prozivku, prozvali se, vratili se kućama. Ne može u ovom trenutku, ja ne mogu reći nego nemam informacije, imam neku informaciju da bi mogao ministar se sastati sa čelnicima elektroprivrede. Ljudi neće rad, vidjeli ste sami, juče. Nema toga koji će i nagovoriti, ko bi... Mislim, samo može ispa svađa, ne znam, viće, ako ste bili ovdje, vidjeli ste s direktorom kad su pričali, to samo može doći do konflikta. Mi uposlenici rudnika Mrkog uglja Zenica možemo ići samo naprijed i ovaj rudnik može ići naprijed samo ukoliko radimo i proizvodimo planirane količine. Bez toga se neće moći. Ako je problem u jednom čovjeku, hajmo ga odmah smijeniti i ako je problem u meni, moja je ostavka na raspolaganju.
Evo dakle, posljednje informacije koje smo dobili jutros jeste da je stigla i pismena podrška radnicima rudnika mrkog uglja u Zenici od strane Upravnog odbora samostalnih sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine. Da li će radnički neposluh i koliko zapravo potrajati, saznaćemo naravno u toku dana i u sljedećim danima. Mi svakako ostajemo na terenu i pratimo sva dešavanja i o tome svakako izvještavamo u narednim informativnim emisijama. Toliko za sada iz Zenice. Verina, hvala ti. O radničkom neposluhu u Zeničkom rudniku izvještavala naša Verina Pašalić. A u Beogradu će večeras biti održan skup Srbija Nade ispred Skupštine Srbije u organizaciji Srpske napredne stranke. Predsjednik Srbije, ali i ove stranke, Aleksandar Vučić, ranije je najavljivao da će tijekom obraćanja na skupu govoriti o mogućim ostavkama u vladi Srbije i eventualnim izvanrednim parlamentarnim izborima. U Beograd će i predstavnici stranaka iz Republike Srpske. Ovom skupu prethodila su tri građanska prosvjeda koja je animirala oporba. Vučić očekuje kako će skup pristaša i članova SNS-a masovnošću nadmašiti sve prethodne građanske prosvjede, na kojima su i sve glasniji zahtjevi za njegovim povlačenjem sa čela države. Danas se navršava 31 godina od uspostave zloglasnog logora Trnopolje kod Prijedora u kojem su Srbi smještali i mučili bošnjačke i hrvatske zarobljenike. Logor Trnopolje poznat je kao najmasovniji logor za civile nakon Drugog svjetskog rata, a u kojem je bilo više od 23.000 logoraša. Sud Bosne i Hercegovine osudio je 20 osoba na ukupno 352 godine zatvora za zločine počinjene u Prijedoru, dok je 9 osoba oslobođeno optužbi. A Međunarodni kazneni sud za bivšu Jugoslaviju osudio je ukupno 18 osoba i to na 276 godina zatvora. Osjećam se ko, što kaže ona zadnja žrtva, znači što neće niko da pokuša pomoć, ne mora, ne zvanično sama meni, nego čitavoj populaciji logoraša Bosne i Hercegovine. Znači mi nemamo adekvatnu neku pomoć od države, ni od koga. I u tome svemu smo, znači sami sebi smo morali snaći se i za liječenje, i za život, i za sve ostalo. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Jutros je u Bosni i Hercegovini bilo pretežno oblačno. Pljuskovi su registrirani u središnjim i sjeveroistočnim područjima Bosne. Najniža temperatura izmjerena u 8 sati bila je na Bjelašnici 6, a najviša u Mostaru 21 stupanj. Danas u Bosni i Hercegovini djelomično vedro s pljuskovima i grmljavinom. U Bosni su izgledni i obilniji pljuskovi. U Hercegovini padaline u drugom dijelu dana. Vjetar slab do umjeren sjevernog smjera. Najviša dnevna temperatura od 18 do 24, na jugu zemlje do 27 stupnjeva. U dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.